Eto, Hatidu i Indira, one su išle u školu. Koje je to godine bilo? Pa ne znam to kad je počeo rad, 92. Znači 92. 92. onda je došao nakon 4,5 godine, u februaru. Nakon 4,5 godine vratio se živ. Vratio se živ, ma svak se začudio kad se vratio živ. Dragi Allah, pa kako si ti to? Ramazan bio, pa kako sam, eto kako sam. Prvo kako si bez njega? Poživjela morao se to, Bog pomogao eto i na oradu i svemu, svak za mene bio. I za onu moju djecu, i ja bila eto, sebi rodila, sebe sve snabdijevala i sijala i rodila i svoju djecu čuvala. I kako nakon 4,5 godine došao Ramazan i... I Ramazan došao i mi joj sa curicama goru stara kuća, ne znam ti gdje je bila na stara kuća. U Balačićima? U Balačićima, evo kod gdje je sa Haskina. Aha, dobro. I dojde ona curica Romizova sa mojom Indirom.